i ove godine obilježao svoju 20. obljetnicu. Nekad sam ga i sam igrao i moram stvarno reći da je to prilika svim mladim našim juniorima da se iskažu u konkurenciji protiv vrhunskih evropskih i svjetskih klubova i to im je izuzetna prilika isto tako da se pokažu i trenerima prve momčadi, jer tu će biti puno ljudi koji će gledati to vjer, tako da stvarno jedna velika čast biti dio cijelokupnog turnira.